večer, sjajno je društvo, svakako sve pohvale organizatorima i danas će biti puno ovakvih večera i za druge udruge. Udruga Senzori se bavi pomoći djeci koji imaju senzorni poremećaj, odnosno djeci koji imaju poremećaj spektra autizma. Nudimo terapijsku skrb za djecu, ujedno i savjetovanje za roditelje. Sredstva ćemo utrošiti za nabavku terapijske opreme i za angažman novog terapeuta. Ja se osjećam u ovom trenutku vrlo sito. Ja sam se jako lijepo družila sa gospodinom Vujićem iz udruge Senzori i jako puno toga sam saznala o autističnoj djeci i zapravo me baš zainteresirao taj svijet i mislim da ću ih sigurno i posjetiti i nadam se da smo s tim što smo se mi između ostalog i dobro zabavili na neki način i pomogli radu te udruge. Evo, bili smo baš za pravim stolom gdje smo saznali sve informacije, bila baš lijepa večer. Treba ponoviti i senzibilizirali smo se zaista sa cijelom situacijom i upoznali smo ljude i evo već smo se najavili da ćemo ih posjetiti onako operativno, cijela ekipa Narodnog radija. Osjećam se predivno, jako puno ljudi, različitih profila, ugodno druženje, lijepa večera. Smatram da bi trebalo više biti ovakvih večera, posebno kad ima ovako lijepu poruku. To je jedan sjajan projekt koji pokazuje sam po sebi da humanost nema granice. Cilj je samo jedan, to je znači pomoć našim najmlađima, djeci u svakom pogledu i HEP kao društveno odgovorna kompanija apsolutno se uvijek odaziva na te akcije i izuzetno smo ponosni što možemo pomoći. Uvijek ćemo se odazvati, uvijek se na nas može računati. Očito su meni dali mikrofon kako to obično biva. Možemo napraviti jednu malu anketu po pitanju večere s porukom. Lijep pozdrav moje dame, kak ste? Izvrsno, sito, umalo pa napito. Umalo pa napito, sviđa mi se ova definicija. Koliko smo kila dobili? Jedno 3? Mislim od deserta jedno 5. 5 kila samo od deserta. Tako smo se najeli da sutra nećemo jesti ništa, a možda ni preko sutra. Šefe, sutra ne dolazimo na posao. Hvala najljepša, lijep pozdrav. Ja osobno pratim baš puno ovaj sjajan projekt Večera s porukom i često dobijem pozivnicu i kad god mogu se odazovem, mislim da je to stvarno jedna lijepa gesta. Prva, ali nadam se ne i zadnja, sigurno. Za sad sigurno još jedno u planu, 5. prosinca u Zadru sa vaterpolistima. Biće to jedno lijepo druženje koje smo još proširili osim na Večeru s porukom, još i puno šire. Tako da vidimo se, družimo se, veselimo se i ako pritom ponavljam možemo još i nešto dobro i smisleno učiniti, onda je to stvarno onako upgradeana, kako kaže prava hrvatska riječ, verzija druženja.